Danas će u Lukavcu biti organiziran 32. pjesnički memorijal Avdo Mujkić. Organizator ovog memorijala je Centar za kulturu Lukavac. O sadržajima događaja, ali i značaju ostavštine Avde Mujkića govorimo u nastavku sa Mihadom Sakićem, bibliotekarom Gradske biblioteke Centar za kulturu Lukavac. Dobro jutro i dobrodošlica u jutarnji program. Dobro jutro i hvala na pozivu za sudjelovanje u ovoj vašoj emisiji. Memorijal Avdo Mujkić je jedna od najstarijih manifestacija ovog tipa na našim prostorima. Da, pjesnički memorijal Avdo Mujkić je prvi put organizovan 31. marta 1992. godine, tačno na godišnjicu smrti pjesnika Avde Mujkića. Ko je bio Avdo Mujkić? Čovjek koji je živio prilično kratko, 47 godina, rođen 1944. godine, umro 1991. Dakle, živio je 47 godina. Pjesnik, jedan od značajnijih pjesnika u našoj državi Bosni i Hercegovini, pjesnik, animator, organizator, sa svojim drugovima je već 1958. godine formirao Prikudu jedinstvu uporaču literarni klub, sekciju Ozrenski plamen, koja je 1961. godine prerasla u književni klub Mostavi i tada počinje pravi afirmativni put pjesnika Avde Mujkića. On se u svom kratkom životnom vijeku bavio i novinarstvom, 20 godina je radio i kao novinar. Za ovu priliku, za prijatelje pjesničkog memorijala Avdo Mujkić, evo jedan unikatni primjerak sačuvan iz zavičajne zbirke Gradske biblioteke Javne ustanove Centar za kulturu Lukavac, dakle knjiga Momačko doba iz 1963. godine. Ovo je druga po redu knjiga Avde Mujkića. Prva knjiga je zbirka pjesama Gavraški motivi i upravo na toj gavraši, na ljuštaku, je Avdo Mujkić pokopan, sahranjen 32. aprila 1991. godine. U čast njemu se organizuje ova manifestacija. Mijenjali su se organizatori ove manifestacije. Inicijativu, dakle prvi prema mojim saznanjima, čovjek koji je pokrenuo priču o tome da treba napraviti dobro sjećanje na dobrog pjesnika Avdu Mujkića, bio je njegov generacijski drug, savremenik, akademik, pjesnik Abdullah Sidran, koji također ima dosta značajnih tačaka i kontakata vezanih za Puračić. Avdo Mujkić je napisao nekih 12-13 knjiga za svoga života. Bio je cijenjen, bio je poštovan, što je zanimljivo za Avdu Mujkića, da je to bio čovjek koji je mnogo volio poeziju, ima veliki broj prijatelja na prostorima socijalističke Jugoslavije, odlazio je na sve važnije književne manifestacije, u sve dijelove Jugoslavije. Mnoge su priče ispričane, mnoga kazivanja ljudi, savremenika Avde Mujkića, koja se postepeno prenose i na pripadnike mlađe generacije, kako je Avdo Mujkić preko brda i dolova odlazio u Podgoricu na književne susrete kod svog prijatelja Jevrema Brkovića, kako je iz Puračića preko planine ili brda Ratiš odlazio u Gradačac na drugovanja sa piscima iz Gradačca. Avdo Mujkić i njegova prva garnitura iz Mostova književnog kluba, formirano 1961. godine, u kojoj su djelovali Spomenka Baka, Jelena Lovrić, poznata novinarka, kolumnistica, zatim Salih Šabanović, Hazim Sakić, Stanko Batur, braća Pavlović, Stevan i Mirko, Vjekoslav Kovačević, kasnije su u toj postavi Mostova dolazili pripadnici mlađe generacije, javni savremenici, Jusuf Begić, Atif Kujundžić, Mladen Stajić, Gačanin, zatim današnji profesori, doktori sa Tuzlanskog univerziteta, Nedžad Ibrahimović, Mirsad Kunić i mnogi, mnogi drugi. Dakle, Avdo Mujkić je bio čovjek koji je znao promovirati poeziju, čovjek koji jednostavno živio za poeziju i to je ključni razlog zašto danas prijatelji kulture, a prije svega pjesništva, nastoje da na pravi način obilježe godišnicu smrti Avde Mujkića. Ovom prilikom ja
moram se zahvaliti direktoru javne ustanove Centar za kulturu Lukovac, gospodinu Nevenu Tunjiću, što je i ove godine, dakle, nastavio tu praksu, da ne kažem tradiciju, njegovanja sjećanja na lik i djelo Avdije Mujkića. Spomenuli ste Puračić kao rodno mjesto ovog bezvremenskog umjetnika. Nije slučajno da će program upravo započeti tamo njegovanjem lika i njegovog lika i djela od strane onih koji o njemu tek treba da uče i nauče. Da, Avdo Mujkić je i rođen i svoj život je okončao u Puračiću, a kad god bi imao prilike da dovede nekog poznatog pisca, pjesnika, slikara, novinara ili jednostavno neku zanimljivu ličnost, on bi je najpred doveo u osnovnu školu Puračić, čiji je bio učenik, a jedno vrijeme i nastavnik. Sjećam se jednog događaja iz 1974. 75. kada u to vrijeme mi dječaci, učenici 6. 7. razreda osnovne škole igramo lopte na školskom poligonu, da se pojavlja Avdo Mujkić u pratnji jednog gospodina, druga i gospođe i upire prstom u mene i kaže: "Plavi čuperak, recituje mi." U to vrijeme sam znao na pamet tu pjesmicu. Kaže: "Ko je napisao ovu pjesmu?" "Miroslav Mika Antić." "Jesi li ti nekad vidio tog čovjeka?" Rekao: "Možda i jesam na TV ekranu, ali zaboravio sam lik." Pruži ruku i upoznaj se sa Miroslavom Mikom Antićem. Dakle, Avdo Mujkić je bio čovjek koji je bio u stanju da dovede i ljude iz Slovenije, Makedonije, Srbije, Hrvatske, Crne Gore, što sam malo prije rekao, svih dijelova Jugoslavije i da ih dovede u Puračić. Dakle, to je bila njegova polazna i završna tačka sa koje je Avdo Mujkić odlazio u svijet. On je imao jedan problem kao i mnogi drugi ljudi koji te male čaršije, te male palanke, makar za jedan milimetar nadvije se, tako da je uvijek Avdo Mujkić predstavljao jedan problem određenim skupinama njegovih sugrađana, ne samo u Puračiću, nego općenito ono što je prisutno u našem društvu i dan danas i od vajkada što je prisutno jeste da postane smetnja i to je svakako jedan od razloga zašto je Avdo Mujkić i prerano otišao sa ovoga na neki drugi, nadamo se, bolji svijet. O svemu tome Avdo Mujkić je pisao, on je predosjećao svoj odlazak, tako da je već 1981. godine Avdo Mujkić objavio knjigu stihova "Nema tebi umrijeti". Zanimljiva je priča i o ovoj knjizi, "Posljednji razgovori", koja je predstavljena u nedovršenoj formi na prvom pjesničkom memorijalu Avdo Mujkić u Puračiću u Lukavcu 1992. godine. Bila su dva primjerka ove nedovršene knjige koja je imala jednu intrigantnu i zanimljivu sudbinu, da je zahvaljujući tuzlanskom slikaru Nesimu Tahiroviću sačuvan jedan primjerak i onda je, vidimo, jedan značajan broj slika Nesima Tahirovića uključen, štampan u ovu knjigu, a knjiga je ugledala svjetlost dana prije svega zahvaljujući našem poznatom književniku i velikom prijatelju Avdije Mujkića, Šimi Ješiću. Također, Avdine najznačajnije pjesme su prije 10 godina prevedene i evo, to je knjiga "Razgovor u gluho doba", kada Avdo Mujkić razgovara sa svojim ocem, sa svojom majkom, prije svega opet zahvaljujući Šimi Ješići i uz podršku tadašnje garniture vlasti u općini Lukavac. Ono što se danas planira jeste 11 sati, da će u osnovnoj školi Puračić ovaj memorijal biti svečano otvoren, da će sa nama biti učenici osnovne škole Puračić koji će govoriti stihove Avdije Mujkića i stihove nekih drugih pjesnika. Svakako da su tu i nastavnici, naši dugogodišnji saradnici, prijatelji, pisci, slikari i mnogi drugi prijatelji Avdije Mujkića će biti sa nama. Potom u 12 sati će se održati jedna mala, da je tako nazovem, svečanost na mezaru Ljušta, gdje će se položiti cvijeće, gdje će pjesnici govoriti svoje stihove onako kako je to volio da radi Avdo Mujkić. A u 17 sati će u galerijskom prostoru javne ustanove Centar za kulturu Lukavac će biti otvorena izložba fotografija sa 20. po redu pjesničkog memorijala Avdo Mujkić iz 2011. godine. Što je zanimljivo i što bi Avdo Mujkić, da je živ, bio najsretniji, da će se na
ovoj svečanosti otvaranja izložbe predstaviti ljudi koji obnavljaju rad književnog kluba Mostovi. Dakle, ovo je jedna knjiga iz 1966. godine, dakle, četvero mladih pisaca, pjesnika, Dženita Memić, Elvedina Mujagić, Dario Blagojević, Tarik Sakić i možda još neke druge njihove kolege, i oni će da govore poeziju Avde Mujkića. A nakon lijepo je što, toga... što je ponovno, voljela bi da se vratimo na ovaj književni klub Mostovi, da je obnovljen rad ovog književnog kluba i da ga upravo čine novi mladi književnici. Dakle, pomenuo sam imena ovo četvero mladih pjesnika, pisaca, koji su obnovili rad književnog kluba Mostovi, a zanimljivo je da su iz ovih prve garniture Mostova Avdo Mujkić i njegovi prijatelji pronosili poeziju Bosnom i Hercegovinom, Jugoslavijom, i da su oni bili začetnici jedne važne književne manifestacije koja je utemeljena na Kozari, dakle, pjesnički susreti na Kozari. U svemu tome Avdo Mujkić je dao veliki doprinos, o čemu postoje mnogi pisani dokazi i materijali. Uglavnom u 17 sati 30 minuta će biti upriličena i promocija zbirke priča novina autorice doktorke nauka Amre Imširagić iz Tuzle. Dakle, novine, Avdo Mujkić je bio novinar, radio u lokalnom listu 13. septembar, bio je dopisnik i saradnik mnogih bosansko-hercegovačkih radio stanica, mnogih listova, učestvovao je u pisanju svojih tekstova za dječju štampu, za dnevne listove, časopise, književne revije itd. Evo, rekla sam i sama na početku, ovo je najdugovječnija vrsta ovakvog memorijala u Bosni i Hercegovini. Pa evo da vas pitam, zašto je prema vašem mišljenju važno čuvati sjećanje na ovog bezvremenskog umjetnika? Pa važno je čuvati sjećanje na sve ljude koji su u određenom vremenskom periodu ostavili dobre tragove, naročito one koji su stvarali djela u kulturi, ljudi koji su bili humani, ne samo u poeziji, književnosti, u slikarstvu, u muzici, sportu, ili generalno sve ljude koji su nas za određeni način zadužili smo. Međutim, mi nemamo još ustaljenu praksu i nemamo obavezu, po znacima navoda, da to činimo, ali evo slučaj sa Avdom Mujkićem, kao i sa drugom dvojicom lukavačkih, ajde kažemo lukavačke, oni nikako ne pripadaju tom geografskom podneblju isključivo, nego znatno, znatno šire. Prije mjesec dana je održana... Ali vuku porijeklo, ajde da tako kažemo. Pa vuku porijeklo i vezani su svojim radom, djelovanjem i bitisanjem za taj lukavački prostor, poput Atifa Kujundžića i Jusufa Begića, tako da javna ustanova Centar za kulturu Lukavac nastoji sačuvati od zaborava. Unutar Centra za kulturu postoji i izdavačka djelatnost, tako smo nedavno izdali i objavili jednu zanimljivu knjigu o našem sugrađaninu Rahmetli Almiru Bikoviću, koji je nesretnim slučajem radeći u Afganistanu izgubio život. Dakle, evo, to je posljednja knjiga koja je izašla iz izdavačke produkcije javne ustanove Centar za kulturu Lukavac. I na promociji te knjige je pokrenuta jedna zanimljiva inicijativa da se i mnogi drugi ljudi koji su vični peru, koji su vješti sa kamerom, koji mogu dati doprinos da se zabilježe važni podaci iz života mnogih naših sugrađana, ne samo pjesnika, sačuvaju i da u narednom periodu, kako kroz bibliotečku djelatnost i njenu izdavačku produkciju, tako i kroz mnoge druge aktivnosti javne ustanove Centar za kulturu, nastojimo sačuvati sjećanje na mnoge naše dobre ljude. Meni se sviđa ideja o postojanju jednog književnog kluba na ovim prostorima. Ja vjerujem da će taj književni klub, osim što će njegovati lik i djelo Avde Mujkića, biti svojevrsan dobar poligon za razvoj kulturi čitanja među mladim naraštajima i promocije nečeg što možemo nazvati kvalitetnim književnim djelom. Bilo da se radi o poeziji ili prozi, a to najbolje mogu raditi oni koji i vole pisati, vole čitati. A to su svakako ovi mladi ljudi. Ja sam Neđmini, PR-u Centra za kulturu Lukavac, obećala da ćemo predstaviti rad i ovog književnog kluba, i zaista mi je drago da jedan takav klub postoji na ovim prostorima.
Dakle, to je jedna lijepa ideja, to se u praksi potvrdilo kao nešto plemenito, kao nešto dobro, nešto što populariše kulturu i svakako da ovi mladi ljudi i mnogi drugi iskusni pjesnici koji su se već okupili kad je u pitanju rad književnog kluba, jer prije 10 dana je bila i, da se tako izrazim, promocija djelatnosti programske književnog kluba Mostovi, i u narednom periodu ova ekipa mladih ljudi svakako da će se pročuti ne samo u Lukavcu, nego znatno, znatno šire. Oni su već uspostavili određene veze sa nekim drugim književnim klubovima u Bosni i Hercegovini i, kako mi to danas kaže, na ovom našem regionalnom prostoru, i uvjeren sam da će ovi ljudi nastaviti svijetle tradicije koje su započeli Avdo Mujkić i njegovi drugari i drugarice iz 60. godina prošlog stoljeća. Evo, svakako dobar potencijal čini i učenici osnovne škole Puračić, koji će danas predstaviti samo jedan dio književnog opusa Avde Mujkića, a potom i kroz ovu izložbu i kroz prezentaciju rada kluba daće se značaj upravo danas na otvaranju 32. pjesničkog memorijala. Svakako, ne samo učenici osnovne škole Puračić, nego učenici svih lukavačkih osnovnih i srednjih škola imaju dobru saradnju sa Gradskom bibliotekom i Centrom za kulturu Lukavac, i to će biti nastavljeno i u narednom periodu. Avdo Mujkić i njegovi drugari imali su običaj, imali su potrebu i tako su vrlo uspješno realizovali svoj posao, svoje zadatke odlaska u škole. Malo prije sam pomenuo primjer sa Minkom Antićem. U sve škole tako će biti i u budući, da će članovi književnog kluba Mostovi odlaziti u škole, dovoditi pisce, popularisati knjigu, raditi na svemu onome što je dobro, da se veći broj ljudi nađe u čitaonicama, ne samo Lukavačke biblioteke, nego svi drugi biblioteka, i da knjiga bude jedan od najvećih, ako ne i najboljih prijatelja čovjeka. Hvala vam, gospodine Sakić, što ste bili gost ovoga jutra i sa nama zajedno najavili 32. pjesnički memorijal Avde Mujkića. Hvala i vama.